Naš današnji gost je riba vrlo neobičnog naziva i još neobičnijeg izgleda. Ima čak 13 otrovnih bodlji i vrlo je negostoljubiva prema ostalim ribama. Idemo upoznati morskog purana. Djeco, evo nas kod morskog purana. Igore, meni ova riba ne izgleda kao da živi u Jadranskom moru. Pa ne izgleda kao da živi u Jadranskom moru. Ima jake, žarke boje. Ona živi u tropskim vodama, znači u nekim toplim vodama, kao što je Indijski ocean, to su područja oko Indonezije, jugoistočne Azije, gdje ima dovoljno svog pljena i gdje se osjeća kao doma. Reci nam, po čemu je ovaj morski puran tako jako zanimljiv? Pa zanimljiv je iz više razloga. Jedan je sigurno njegova obojenost, ova šarene boje koje se nalaze na njegovom tijelu. Ona ima i možemo reći da je i dosta opasna. Znači, ove gornje bodlje, možemo reći, to je sležna peraja, sadrži bodlje, i to 13 bodlji, koje su povezane sa žljezdama koje sadrže otrov. Tako da ona, osim što je ovako lijepo izgleda, može biti jako opasna. Taj otrov služi vjerojatno i za obranu kao i za napad. Pa u većini slučajeva ovaj otrov služi kao nekakva obrana ipak, ili kao, kako bi mogla se dakle, obraniti od nekakvih opasnih životinja. U nekim slučajevima se zna desiti da ona ubode svoj plijen ako je on malo veći, opasniji, na taj način ga on ne sposobi prije nego što ga pojede. Čime se hrani naš morski puran? Pa morski puran se hrani raznolikom hranom, znači to su, možemo reći, najčešće nekakvi morski rakovi, to su razne ribe. Te ribe mogu biti najčešće manje veličine kako bi ih ovaj naš morski puran mogao progutati u jednom komadu. Sa svojim dugačkim perajama, kada ih raširi, može ih stjerati u kut kako bi ih mogao pojesti. Znači to hranjenje izgleda jako, jako brzo, možemo reći. I on kada otvori usta, jednostavno usiše i tu ribu i okolnu vodu koja se nalazi oko nje. Vidjeli smo hranjenje morskog purana, no vidjeli smo da u ovom akvariju postoji još jedna životinja. Točno, znači uz našeg morskog purana u ovom akvariju se nalazi i jedna murina, i to zebrasta murina, takozvana zbog toga što njezine pruge na njenom tijelu izgledaju poput pruga zebre. Također jako zanimljiva životinja koja se jako dobro slaže s ovim našim morskim puranom. A o zebrastoj murini ćemo jednom drugom prilikom. Može. Kladim se da niste mnogo toga znali o morskom puranu, no tu su zato naši edukatori koji su pravi znalci i koji znaju odgovore na sva naša pitanja. Do iduće ZOO avanture, veliki pozdrav!